drugom smjeru, znači njihova dvostruka kinetička energija na ukupno da veći na raspolaganju i znači tu možete maksimalno da iskoristite energiju. Ali je tu sad problem interakcije među česticama, zato što mala je vjerovatnoća da će se čestica iz jednog snopa sudariti, on stupi interakciju sa drugom česticom. Zamislite kad biste putali iz dvije duplice, zrna ona bi letila tako u nekom snopu naprijed iz ove druge u drugom smjeru i mala je bila vjerojatnoća da se pogode. Nešto slično možete zamisliti i na